Poštovani gledatelji, dobar dan. Dobro pogledajte današnjeg gosta, jer to je čovjek koji je radničku klasu zaskočio sa svojom poezijom u 5 sati ujutru u autobusima i tramvajima. Dobro pogledajte današnjeg gosta, jer Željko Malnar je za njega tvrdio da je to čovjek kroz kojeg se objavljuje sam Bog. Premda je Malnaru pomalo nejasno bilo kako se Bog objavlja u takvom čovjeku, a ne u fizičkom ljepotanu kao što je on, Malnar. I za kraj, dobro pogledajte današnjeg gosta, jer to je čovjek koji je, nadam se, oženio Šteficu Cvek. Pjesnik i glumac Enes Kišević. Dobar dan. Da, dobar dan. Dobar dan. Da razriješimo dilemu, jeste oženili Šteficu ili je to ostalo samo na engleskom i platonskoj ljubavi? To ja kažem, samo smo prošli. Od nas dvoje to biješe sve. Jel? No njezina želja osta kod mene, moja kod nje. To je uglavnom to. To je. Ali mi je drago, poslije sam je vidio kao stvarno veliku glumicu. A ovo, u autobusima, ja sam treću smjenu odvozio kući, a prvu vozio na posao. Da? Da. I onda bi, najteže mi je bilo početi. Kako? Da. Šta reći ljudima, Bože? To je. Onda bi recimo počeo, kažem, evo reću vam ja pjesnika koji je prije 3000 godina govorio kome da danas govorim, zla su mi braća, današnji ljudi ne poznaju prijateljstvo, kome da danas govorim, svi odre da pljačkaju tuđu imovinu. I tako. Onda on vidi da je to nešto vrlo, kaže, pa to je kao kod nas. I onda ja kažem, ne boj se, nisi sam, ima i drugi nego ti. Pa im govorim Katula, pa Šekspir. Ja sam govorio njima jedan lijepi izbor i Brehta, i Tina Ujevića, i Šimića, i Šopa, i Šekspira. I tako da su oni na večer meni dolazili u teatar i tražili su pjesme, što je predivno. Mislim, oni su tražili gdje mogu nabaviti te pjesme. Ja sam zapravo imao kao misiju ili dođem u Vartex. Tisuće radnica. Ugase strojeve i ja govorim. Sat vremena govorim. Nije to. Sat vremena. Danas ne smiju ljudi izaći cigaretu pripaliti. Da. Ipak da ne postanemo roboti. To je, imalo je smisla. Imalo je smisla. Pa govorio sam o avionu. Odjednom pilot kaže, ja, čuli smo da je Enes tu. Dođe, ajte nešto recite putnicima u avionu. I tako, uglavnom sam svuda govorio poeziju. Sa mnom bio i Darko Čurdo, jedan moj kolega sa akademije. Poezija se slušala. Ja znam da sam, recimo, gore u Kuli Lotrščak sam tad govorio Edgara Alena Poa, Gavrana i Crnog čovjeka. To su bili redovi do Ilice. Ulazilo se 50 po 50 unutra. To je. Niki kaže da ste vi već prije 20 ili 30 godina stekli nadimak pop ikona domaće poetske riječi. Premda možemo govoriti o konotacijama te tvrdnje. Rekli ste ovdje, ja se ispričavam, rekli ste ovdje pjesnik koji govori po tvornicama. A naša kolegica Maja Sever malo je prokopala po arhivi i našla je nešto iz 81. upravo što svjedoči o ovome što ste govorili. Pogledajmo prilog, nakon toga se vraćamo. Imamo dovoljno vremena za komentare. Dobro večer. Nisam došao da vam smetam, nego sam došao da se malo družim s vama. Da vam bar malo od vašeg vremena ovog kojeg imate za gablec, da vam kažem neke svoje pjesme. Iz pisanja imam topa. Iz matematike kulu od keca, a Jana ona što nos kopa, samo petice peca. Mačak u trapericama, 81. Enes Kišević obilazi radnike i čita im poeziju. U Zagreb je došao 66. na prijamni. Kaže da nije znao ni pronaći akademiju, a bilo je 700 kandidata. I prošao je. Tih dana upoznao ga je i Vojo Šiljak. Najprije na Goranovu proljeću, pa na festivalu studentskog kazališta. Održavalo se to u teatru itd. I onda na jednom drvetu je bio Darko Čurda, s drugog drveta Enes Kišević, pa su isto recitirali poeziju. Bio je i prva vještica u Šekspiru, Marks, Orfej, pilot u Malom princu, Stribor, Mister Frndić koji je u sekundi šarmirao Šteficu Cvek, prorok u Kolumbu. Što će nam blagdan? Što će nam jutro? Što će nam to tvoje novo? Nema blagdana. Glumio je u filmovima i serijama. Lijepo od vas da ste nas posjetili.
A Milica je već mislila da su joj svi iz poduzeća okrenuli leđa. Ali poezija je stalno tu. Blažene bile noge djevojaka što grožđe su ovo gazile, da Bog da bi takve još noćas u krevetu žeđ zajazile. Nismo mi živjeli samo ovako. Mi smo živjeli i na Šankovima. Jel se to smije reći? S Nebojšom Borojevićem i Sinišom Glavaševićem često se družio. Radili su u kazalištu i jedna od stvari koju je obitelj pokojnog Siniša uspjela spasiti iz Vukovara upravo je knjiga Enesove poezije. Jedna od meni najdražih uspomena na Vukovar zapravo, zato što se ove knjige sjećam i baš u kući kako smo ju imali i onda zapravo kada se našla u Zagrebu, bila mi je jako draga. Ja osobno Enesovu poeziju užasno volim, a ovo je knjiga u kojoj je on pisao posvetu moje mami i mom tati, tako da eto, ovu ću knjigu baš čuvati do kraja života. Niže nagrade i priznanja izdao je 24 knjige. Pjesme su mu prevedene na 18 jezika. Njegovo pjesništvo je obilježeno tom ljubavlju koja je najsličnija Franjevačkoj, znači ljubi siromašne, ljubi uboge, ljubi sunce, ljubi vodu, ljubi vjetar, ljubi dobro, čini dobro, budi skroman i ponizan i zahvalan što ti je dano da to možeš činiti. To je Enes. Gdje god je za nešto ljudsko učiniti, tu možete na nje bezrezervno računati. Žedan, gladan, zadnju koricu kruha, on je jednostavno takav. Dobrota je neko njegovo načelo. Zato poziva na mir i pomoć svim izbjeglicama svijeta. U plastične vreće potrpajte stvari, kolona već kreće. Biće za sve sreće, zemlja se okreće. On gdje god se pojavi, zapravo vole ga, a kako ga ne bi voljeli kad raširi svoje široke ruke, nasmiješi se i uvuče zapravo sve te ljude u svoj svijet. U taj svijet koji je toliko potreban eto i vama i nama i svim ljudima na svijetu. Enes je, smatra Sea Dalić, prihvaćen na svim stranama svijeta i u svim državama na ovim prostorima. Ne pripada nikom i pripada svima. Upravo zbog toga što je on čovjek svijeta, na neki način je razumljivo da ne samo da ga pozivaju sa svih strana, nego i dolaze inicijative sa svih strana, među kojima je najznačajnija, ja bih rekao, ova koja dolazi iz Brisela, da konačno već jednom pripremimo sve te papire i da kandidiramo Enesa za Nobelovu nagradu. I dok se čeka još jedna kandidatura, Enes Kišević redovito prima Nobelove nagrade od prijatelja kojeg nazove u gluho doba noći. Kad napiše neku pjesmu po noći, a ima potrebe da to pročita nekome, naravno da ima potrebe, onda on mene nazove. I onda mi pročita pjesmu i onda sam ja toliko oduševljen da mu dam Nobelovu nagradu. Tako da sa Kišević ima već nekoliko mojih Nobelovih nagrada. Primijetio sam da se lijepo i grleno smijete, evo i ovdje u prilogu. A to je jedino što imam, taj smijeh, mislim, premda do njega treba doći. Mm-hmm. Treba biti oslobođen svega i doći. Pa evo recimo ovo što spominju Nobelovu nagradu. Ja sam daleko od toga. Mm-hmm. Meni je drago recimo da moja riječ je jednaka i u Briselu i u Japanu i bilo gdje. Mislim da je, kako bih rekao, riječi su prevrtljive. Riječima ljudi mogu svašta, mislim. I olako se služe riječima. Kako da riječ ljudska bude točna? Mislim, da bude točna i ovdje u studiju, i u Parizu, i u mom ključu. Kako da bude ljudska riječ? Ja sam razmišljajući o tome, recimo, mi kad govorimo, dah je na svim jezicima točan. Dah. Bez daha ne možemo reći riječ. A već sama riječ može donositi ili sabranost, ili ljudskost, ili donositi mržnju, donositi vatru, donositi razdor, donositi to je. Riječi su veliko blago i velika, kako bih rekao, velika opasnost. Zadržimo se na riječi mržnja. Mržnja. Znate zašto vas to pitam? Vi ste stavili mržnju na papir i kako je to na kraju ispalo? A to je nastalo baš u tamnom vremenu. Sjedio sam u društvu koje je tako zdušno mrzilo sve što je drukčije od njih. Da sam mene oblio sram, stid. Kako ja
osjećao sam se krivim, kao da ja isto bi trebao mrziti. Jer je bilo vrijeme mržnje. Onda sam se ustao, otišao sam kući i na bijelom papiru sam napisao velikim slovima mržnja. I onda sam odjednom primijetio da su sve konzonanti. M, R, Ž, N, J, A. I ja sam bio ovaj A nepostojeći koji je zalutao, kao da je zalutao to. Iz toga je nastala jedna pjesma koja se zove Mržnja. Ona je neprevediva, ali je točno opisala moje stanje u kom sam se zatekao. Mislim, nisam nikad pisao o mržnji. Mislim da nikad nisam pisao o osveti. Uvijek sam pokušavao kroz poeziju otvoriti razbor. Uvijek me je zanimala riječ koja meni pomaže. Prvo meni, pa mom djetetu, pa susjedu. Mislim, ali ako meni i mom djetetu pomaže riječ, onda je ta riječ moja. Ima, mislim, Jehuda Amihaj ima, kaže da su svi naraštaji prije mene ulagali u mene. Mislim, to je... I da potječemo zapravo da ne po krvi, po rodu, nego po riječima. Po riječima. Svi mi pisci pišemo jednu knjigu. Slušam vas sad kad pričate o društvu u kojem su svi mrzili. Vi ste blag čovjek. Ovako, izvanjski, ja vas ne poznam. Ne bi se rekao, osobno se ne poznajem pretjerano, ali izgledate da ste blag čovjek. Kako podnosite, ajde da malo preformuliram pitanje, kako podnosite društva u kojima se mrzi? Možete se zateći u takvom društvu i ne otići iz njega? Među ljudima, kad se zatekne koji mrze, obično pokušam nešto reći. Ako ne mogu, onda se dignem i odem. Ali nastavljam to kroz, kako bih rekao, kad sam kući sam, doći do nečeg, do neke riječi koja će donositi sabranost, recimo. Prije svega mene. Mislim da je tu uloga poezije velika. Velika je uloga književnosti. Jer meni su takve riječi rod, mene su takve riječi moji bližnji. Meni više znači, recimo, jedan Vergilije ili ne znam, Dante ili Tinujević ili Šimić ili Šop. Tu se pronalazim. To je moj rod. To su, bez obzira su to živi ljudi ili više nema, živi su po riječima. Recite mi, gospodine Kiševiću, sljedeću stvar. Pričali smo prije emisije malo o tome i sada mi ovo što govorite sliči kao da se utječete u riječima. Međutim, kada sam vas pitao poezija, ljudi, vi ste mi zaneseno rekli ljudi. Tako je. Prenesite taj entuzijazam malo i u ovu situaciju. To je istina. Imate toliko ljudi, ja poznam toliko malih ljudi koji su, kažem, mali, ponizni, jednostavni, koji su meni iznad svih knjiga. Iznad svih knjiga. Draži su mi od ajmo reći, ja Beketa volim, od Beketa. Ti mali ljudi koji čine. Što vam znači, recimo, biti u životu 100 godina, a ništa ne činiti? Činiti mi. Ja mislim da smo zbog toga i stvoreni. Ja imam u jednoj pjesmi, kaže, biti samo da bi bio, biti sati u ništavost i kamenju je lakše živjeti kad je kuća, grob ili most. Treba u životu činiti. Činiti. Ti mali ljudi ne govore, a čine. Apropo tog činjenja, sjećam se jedne situacije koju ste opisali, jedne Budimpešte, kada ste učinili nešto što je i vas razveselilo i što je ostavilo traga i na onima s kojima ste to radili. Da. Što i o čemu se radi? Da. Pa nešto što smo radili Željko Malnar i ja. Evo da se vratimo Željku ponovo. Recimo, pisalo bi u novinama, bi pisalo kako je narod gladan, kako nema kruha. Onda bi Željko i ja kupili veliku košaru kruha, išli bi ulicom i dijelili ljudima kruh. Bježali su svi. Samo su starci i djeca prilazili. Ili bi drugi dan pružili ruku ljudima. Bježali su i od ruke.
djeca i starci ne. Mislim, tako se dogodilo u Budimpešti sasvim slučajno. Mene su bili pozvali na jedno, tako je bio jedno društvo, većinom su bili profesori. Na jednu večer su me pozvali, tad su prevodili neke moje pjesme. I mislio sam se, šećem po Budimpešti, pada kiša, mislim se što ponijeti za, kao poklon na tu večer. I vidi jednog starca koji prodaje đurđice. Mm-hmm. I lijepa košara. I ja priđem njemu i nekako se nagodim s njim da kupim i košaru đurđice. I sad šećem s tom košarom po Budimpešti, šećem. Nađe jedna Amerikanka i misli da sam ja prodavač cvijeća. Mm-hmm. I kaže meni, please, what is the price? Mm-hmm. I kaže, nothing. I pruži mi kiticu. Njoj sine lice, sva sretna, poskoči i počne predstaviti iz ucu tekeli, misleći u sebi, ti Mađari. I sad je bila primna ljepota ljudskog lica. I naiđem na staricu, mete pločnik po toj kiši. Ja kažem, Bože, zašto bi ja pravio razliku između one mlade žene koja će još večeras biti kao ova starica? I priđem bez riječi i pružim kiticu i ona spusti metli i počne blagoslivljati. Imala isto lice kao ona mlada žena. Isto. Mislim, to male đurđice što uči. Onda sam prilazio djeci, starci, svima, samo da vidim to ljudsko lice. I svi su ljudi imali isto lice. To vam je recimo kao kad vidite na izložbi, kad gledate nekog lijepog slikara ili kad slušate glazbu, ljudi na trenutak imaju ista lica. Uh-huh. Kao što je krv svuda ista. Nešto se dogodi, mislim, ta ljepota koja se ne da uhvati riječima. I donio sam još ti đurđica na to večer. Poslije me je molio moj izdavač, to je bilo jutarnja molitva izašla u Mladosti. Onda kaže, ene, slijepa je knjiga, ali daj još neku pjesmu, bilo bi lijepo da još nešto napišeš, da. Onda sam ja, nažalost, ispraznio se u riječi, ali te riječi su tek, kažem, sjena tog doživljaja. I nastala je pjesma, kaže, i košaru želite? Mm-hmm. I košaru, dakako, zajedno s đurđicama. Mm-hmm. Žofiku ipak šapnuh u sebi, ne vidjaš svakoga dana. Mm-hmm. Zakoračih u kišu, đurđice dišu, kad o rame kusno mi glas. Please, what is the price? Nothing, izustim i cvijeće pružim. A osmijeh ljepojci sinu, zrak se zavitla u piruetu, ulica u balerinu. Naiđoh na staricu, trotoar mete, priđoh bez riječi, kiticu dam i isti osmijeh one dame, isti prepoznah plam. Igra se zavuče u moje srce. Svim prolaznicima prilazih redom, đurđice sitne svima darivah, svi lice imah u jedno. Žofik i žurim, oči mi guču. Budimpešta pod kišom se stidi. O, kad bi Pariz imao noge, pješke bi došao da je vidi. Evo recimo, to je taj doživljaj Budimpešte koja je... I ti su đurđice zapravo, evo što je ljepota ljudske riječi, da ti đurđice su još uvijek svježi u tim riječima. Uhvaćeni su. Imao sam ideju da to lice koje ste mi spominjali da ste vidjeli u Budimpešti, da to lice dobijemo ovdje, da vam poklonim đurđice, ali nemam opravdanja, zaboravio sam kupiti đurđice. Lijepo bi bilo muškarcu nešto da. Međutim, moram priznati, imam dojam da sam već to lice danas vidio, ja se nadam i gledatelji. A podsjetite nas, ovdje ste spomenuli Željka Malnara, na druženje sa tim Fakinom, beskrajno pametnim čovjekom. Jednu lijepu pjesmu ste mu napisali. Jesam. Ja sam Željka volio jako. Mi smo znali, mi smo se kao jadali, nemamo što jesti, pa onda bi nas dvojica sjeli u džip, a njemu na zadnjem sjedištu raste trava. Onda bi sjeli, onda smo išli po bivšoj državi, svuda smo išli. Od mora, Vojvodine, ne, svuda. I držali bi, on bi govorio, to je trajalo, 5-6 sati je to trajalo. Mi bi sjeli na scenu,
On bi pričao o svojim putovanjima, ja bi govorio o poglavicu Svjetla, ili bi govorio o sebe, ili bi govorio Ujevića, ili ne znam koga. Aha. I to je trajalo i trajalo. Mislim, to su... Najkraća je bila jedna... da smo bili u Žitištu, u Vojvodini. Da? To je trajalo možda 3-4 sata. I ljudi su... Ali najljepše je što su žene pravile frizure po mjesec dana prije. Normalno, zbog njega. Zbog Željka. I dovaljali su svega da nas dočekaju, ali on nije htio tamo spavati, nego hoće da idemo mi u Novi Sad, ne u Žitištu. A dobro, malo smo sjeli i sad kreće on, bila je noć bez zvijezda, kreće i nas milicija zaustavi, milicija kaže, jeste vi nešto zaboravili? Željko. Kaže, Željko, nisam. A ti, Enes, jesi ti zaboravio? Nisam, što? Kaže policajac. Honorar. Honorar ste zaboravili. I on nama, gradonačelnik šalje honorar za nama. Tako. Da ne ispadne da vas je angažirala milicija pa da isplaćuje honorar. Da, tako da... Enes, mogu vas zamoliti nešto? Ja sam ovdje donio i vašu knjigu. Pjesma Željku Malneru. Jest. Ja ne znam jabuka. Da je znate na pamet. Znam je. On bi mene zvao, on imao neku malu jabuku koja je bila visine kao ševa. Ovako. Uh-huh. I onda je jednu jabuku sačuvao gore. To je bila kao moja jabuka. Govorio je da je to ta jabuka iz pjesme. Ali hoću reći, nego je ljepota njegova da on stvarno je od tih ljudi koje nitko na ulici ne bi ni pozdravio maltene. Prošao bi pored njih. On je od njih napravio i zvijezde, i slavne, gdje god su došli. On je njima vratio zdravlje. To je čudno. Ali ja sam s njim znao otići i on stvarno ševi donese, unese drva, donese mu hranu. Čar ga ušuška ga u krevet. To je bilo... To je ljudski. Imao je to u sebi. Premda se... kako bi rekao, njemu je... Ta jedna plemenita arogancija bila obrana od nježnosti njegove. On je bio nježan, jako. Mi smo znali leći na zemlju i gledati u nebo po par sati. Dobro se našutimo da bi mogli pričati. To je. Da. Pjesma, ta me pjesma podsjetila na njega, pa sam njemu to i posvetio. Kaže ovako, jabuka jedna neobrana. Još se drži na grane. Tako je zrela, tako je sočna da oči načisto mami. Nitko ne gleda opalo voće, nogama gaze po njemu i svi se upinju, svi imat hoće tu sladost osamljenu. Palo je lišće, pale su kiše i snijeg već po njoj pada, a ona blista u goloj krošnji ko sunce iznad grada. Što li misli u svojoj ljepoti ta zavisti crvena meta? Možda se njena nebeska rumen doziva utrobe cvijeta. Penju se djeca, klipaju starci. Vjetru se rose zubi, još nitko ne prođe, a da se na nju kamenom ne baci grubim. I svijet se kupi, rukave suče. Tresite! Naređuju vlasti. A ona stoji. Zrak žarom boji, niti ne misli pasti. Padoše sjekire, padoše riječi, uz krik se stropošta deblo i gle sve oči padoše k zemlji, a jabuka pade u nebo. Željac, onda bi on sa ševom došao i ajde, kaže, sad će ta jabuka pasti u nebo. Da. A kontrapunkt ovome, meni je pjesma lijepa, ali ima onih koji kažu da je vaš stih prejasan, da ste preotvoreni, da pjesnici moraju biti zakučasti, da pjesnici moraju biti nedostupni, da pjesnici moraju biti trosmisleni. A znate, recimo, evo, uzmimo Svjetlost. Ona ima težnju da otkriva razlog. Ona je vrlo jasna. Ona je toliko jasna da je nevidljiva. Nevidljiva je oku.
Znači, nevidljiva oku, a svijet čini jasnim. Svjetlost, vrlo tajanstvena, vrlo. I sad zamislite kakva je tek svjetlost koja oku daje vid. Znači, ta nutarnja svjetlost koja je u nama, mislim, koja oku daje vid. Jer vi kroz ono, ima, mislim, Šimić tu pjesmu, kroz svjetlost možete proći, ona se ne pomiče, mislim. Ja sam kod dijete gledao kad svjetlost kane, mi kažemo, kroz šipilu, pukotinu, možete kroz nju trčati, sve oluje svijeta i ne mogu pomaknuti. Ona je nježna, u biti vrlo nježna, a zapravo jako, jako snažna i traje i dalje. Mislim, tako da sam još kao dijete rekao, vidi kako je ova svjetlost, ova sirova svjetlost koju oko vidi, kad je ona tako jaka, kakva li je jaka ta svjetlost koju mi imamo u sebi. Mislim, to je... Jednu svjetlost ste doživjeli, ovdje ste pričali o Vojvodini, jednu svjetlost ste doživjeli, ja da tako metaforički se izrazim, i u druženju sa pokojnim glumcem Zoranom Radmilovićem, kada ste nakon jedne pijanke se rastali oko dva ujutru. I šta se nakon toga događa? Ja, Zara se volio jako. On je meni dolazio u vojsku, i on i Ljuba. I, Ljuba Tadić. Ljuba Tadić, da. Što se dogodilo? Mi smo negdje bili do tri, a on je tad bio jako bolestan. Jako je bio bolestan i to je možda bilo zadnjih njegovih pola godine, godinu dana, pred sam kraj. Ja molim tamo vozačarku, vozite ga u Beograd. Kasno je bilo. 2-3 sata noću. Kad jedva sam ga uspio smjestiti i da krene, kad neko meni na vratima, to je na Smederevskim Jesenima bilo, pjeva mi neko, ustajite, prezreni nas. Zoran. Zoran, ja, kaže on meni, znaš, kaže, već sam bio pred Beogradom i setim se da te nisam zagrlio. Pa kaže, evo, samo sam došao da te zagrlim. I to je mene tako presjeklo. Jer, a to trezvenim glasom je rekao, ja sam znao, i on i ja smo znali što znači taj zagrljaj, mislim. I ja sam, eto, da mu blagodarim na tom zagrljaju, njemu napisao pjesmu. On je snimao onu seriju 800 žena. Uh-huh. Ne znam, to znate. Sjećam se, da. Da. I ima scena, on kao doktor umire. Uh-huh. Igra doktora koji boluje od raka, zapravo, a on je tad rak imao. Uh-huh. I snimi, i cijela ekipa se smrzne jer je sjajno. On kaže, ne valja ništa. Ništa ne valja. Opet, još bolje, ne valja. Tako desetak puta, pa Zoki, pa zašto ne valja? Nisam umro, to je laž. Ja sam se toga sjetio. Da. Sjetio se, on je napisao, ne znam jeste čitali njegovu knjigu, Zalažem se za laž. Nisam. I zašto je on, i o njemu je o Paji Vujsiću, uh-huh, vrlo dvije lijepe knjige. I, dovršite. Da. I ja sam njemu napisao Smrtnu tremu. Uh-huh. Kaže ovako, Zoran umire na filmu. Već meću uz glavu mu svijeće, a Zoran ustaje mrtav pa kaže, smrt me neće, baš je moj kuraž. Zoki, je li vam dobro, strčali se svi, a glumac mrmlja u bradu, sve je to lepa laž. Idemo još jednom, veli, još dok sam smrtljiv i siv. Ali zašto? Pa bili ste sjajni. Pravi glumac kad umire, on ne smije ostati živ. Se mora uživjeti toliko u svoju smrt da odmah umre, a neko ja. Idemo još jedan put. Idemo još jedan put, veli, sve skončat će u jednom trenu. Radi se samo o tome da smrti razbijem tremu. A za razbijanje treme, ja mislim da treme ovdje nema, ali ako je ima, neke do kraja razbije Ivica Prtenjača, koji se s vama pozabavio u 2,5 minute. Na kraju vas i nešto pita. Vraćamo se pjesmama, da kako. Prtenjača, pjesnik također. Da, da, da. Gosan Prtenjača, izvolite. Postoji jedan veliki problem kad su gluma i poezija u pitanju. Naime, poznajem mnoge glumce koji čitaju i govore
poeziju. Mnogi od njih to čine vrlo loše. Preglumljavaju, kriče, šapuću bespotrebno. Jednostavno, premalo života upuhuju u te stihove. A to onda zvuči poput malog zločina, masakra nad smislom i ljepotom. Na kraju, dosadno je za poludjeti. Sjedite u publici, pitate se što se ovo događa. Nekad bude i smiješno, ali brzo nastupi nelagoda. Poznajem i strane i domaće, mnoge naše pjesnike i pjesnikinje. Slušao sam ih kako govore svoje stihove. To onda zvuči suviše obično, zatomljeno. Oni te stihove govore na isti način na kojih su ih i pisali, dok su ih mrmorili sebi u bradu, negdje u svojoj sobi, dakle poprilično samotnički. Pjesnici govore svoje stihove, a vi sjedite u publici i vrtite palčeve ili tipkate po mobitelu. Što drugo? Što drugo možete? Postoji i kategorija nastavnika koji čitaju pjesme učenicima, ali to je preširoka tema i ovom ću je zgodom preskočiti. E da, postoje i rijetke, poput jantara, iznimke. To su oni trenuci kada živa riječ se toliko raširi, toliko se na nas nadvisi i odozgo nas poput jutarnjeg sunca pomiluje da se možemo osjetiti, zašto ne, blaženima. Čak i kad se o ljubavi i smrti, o te dvije uznemirujuće teme, pjeva i govori. A postoje i komplicirana, ali divna prožimanja. Naš današnji gost je i glumac i pjesnik, dakle i tumač i proizvođač. Već decenijama kreće se kroz taj diptih, a da pritome nikome ne smeta i nikoga ne gnjavi. On je i dalje u svojoj 70. zaigran, naivan, gotovo poput malenoga djeteta. S druge strane, on je ozbiljan glumac. Čovjek koji razumije tekst i njegovu atmosferu, kad govori svoje ili tuđe stihove. Na primjer, Maka Dizdara, Abdulaha Sidrana ili prekrasan ulomak prozni iz Velikoga Meše, iz Derviša i smrti. Prava mala glumačka minijatura. Za kraj, dragi gospodine Kiševiću, komplicirano, ali za pjesnike jasno pitanje. Koliko traje izgovorena pjesma? Evo nas u studiju. A, dobro pitanje. Koliko traje izgovorena pjesma? Ja pamtim kao dijete, čuo sam jednu pjesmu, kamen mi je, kamen ti je, ali gdje će kamen pasti, to ti pitaje sudbu, to ti pitaje vlasti. Mislim da je to Mak Dizdar, dolazi su k nama. Traje koliko ostavi dojam na nas. To, evo, recimo, ja kad sam čitao Prtenjaču, ima on je dobar pjesnik, sjajan pjesnik, ali ima jedna, ona njegova pjesma Kroz prozor, ne znam, pamtite, ili kad govori svom magarčiću, a to je jako slatko, kad kaže, o slobodni moj magarčiću, nema slobode bez ljepote, nema ljepote bez dobrote. To je veliko, to je i Sokrat, svi su u tome. Nema slobode bez ljepote. Nema ljepote bez dobrote, kaže Prtenjača. To je nešto što traje. Recimo, ja znam prepoznati. I to na mene ostavi veliki dojem. Ja kad sretnem misao, možete mi s jedne strane dati milijarde eura ili kaže da ma uskratim ovu misao. Ne, dajte mi ovu misao. Mislim, meni toliko znači i ljudska riječ i ta riječ koja je zapisana. Tako da pjesme mnoge traju u nama. Evo recimo, nedavno sam čitao Petra Gudelja, lijepa pjesma, ili Česlava Miloša. Ne znam koga hoćete da vam kažem, jako je, jedna i druga je. Krenimo s Gudeljem. Gudelja. Danas je Badnjak, tako je onako vrijeme, sasvim pogodno da se obratimo lirskoj muzi. Da, kaže Gudelj, ružo, tko te je naučio mirisati? Ptico, tko te je naučio letjeti i viti gnijezdo? Tko te je naučio pjevati? Drvo, tko te je naučio rasti? U ožujku listati, u listopadu opadati? Travo, tko te je naučio nicati? Pšenicu, tko te je naučio klasati? Što si u proljeće zelena, a čim nastupi ljeto požutiš? Čovječe, tko te je naučio sanjati i pisati pjesme, gledati s planina, voljeti? Tko te je naučio umirati?
Tko te je naučio umirati? Vi ste i umrli? Da, da, da. Pa to je bilo, bilo je, a svašta se živom čovjeku događa. Mislim, svašta se događa. To je bilo ono vrijeme izbjeglica. Kod mene su bili moji pola godine, pa su poslije otišli za Nizozemsku i za Norvešku. A sin mi je tada vodio, mak je vodio parlaonicu. Parlaonicu je vodio. I šta se dogodilo? Dogodilo se da je netko, umro je Čengić, Enes Čengić, i voditeljica jedna govorila o Čengiću, govorila o Čengiću, i na kraju rekla, sahrana Enesa Kiševića bit će u, ne znam, u petak, tad i tad. Da. Ja sam bio negdje na moru. To je, mislim da je to 96. 95. Tako, poslije rata. Meni jedan gospodin sretni kaže, vi živi. Ja kažem, pa sad, živ sam. Pa kaže, sad su javili da ste umrli. Ja sam brzo zvao, jer bi bila od, iz Banja Luke, bila sestrična od tetke. Zovem, jer ona je pala u nesvijest. Onda, oni se nisu ispričali, pa je ta vijest otišla vani. Otišla je, mislim, ja sam se bojio da mi mama ne čuje, mama je bila u Norveškoj. Tako da je vijest je otišla svuda, mislim. Evo, onda su mi govorili, ajde, da tužim. Kao, kako da tužim? Ili demantiraj. Da demantiraj. Ali oni su čekali tek drugi, na drugom dnevniku su se ispričali da se ne radi o meni, nego se radi o Čengiću. Da. Ne znam, pa onda su i djecu skupljali pa da govore stihove, pa djeci bilo drago kad su vidjeli da ne more govoriti stihove. Tu sam vas čekao, da, znate zašto? Da. Ne znam koliko pratite medije, međutim, jedna svinjarija dogodila se pre neki dan da je netko objavio da je umro Oliver Dragojević. I šta? Ja ne znam kako su se drugi osjećali. Dakle, u svakom slučaju velika greška i oni koji su je napravili, vjerojatno to nisu s namjerom, nego iz nepažnje. Međutim, evo mogu vam ispričati osobni osjećaj. On je za mene bio mrtav sat vremena. I kada sam čuo da je živ, ništa u životu slično nisam doživio. Da. Ja čovjek uopće ne poznajem. Da, da, da. Ali nikad nisam doživio da je neko oživio, kako da vam kažem. Da. Kao što ste vi oživio. Razumijete? Da. Da. Osjećao sam se fenomenalno. Dakle, jer za čovjeka koji je otišao, shvatio sam da nije. Da. Tako se meni dogodilo onaj Dragec. Znate vi Dragec? Da. Mene su rekli da je umro. Ja sam ga sreo u Gondulićevoj. Ne znam, bi li se radovao ili mi je strah. Mi se priviđa. Tako da, jest. Samo da nastavim priču. I prođe 10 godina od te moje smrti, sretni me čovjek u Ilicu. I kaže, znate li vi, gospodine Kiševiću, onda sam ja čak iz Pule posegao da bi sudjelovao na vašoj sahrani. I kad je povorka ustvrdila da niste vi u pitanju, mnogi su se razišli razočarani. Kao ono, oplakali me sve, a nisam umro. Gotovo? Da. Ovdje ste spominjali odnos prema riječima. U jednoj od prošlih emisija imali smo Darka Runde kao gostima, koji je fasciniran zvukom, za razliku od slike. Nisam baš tu temu stigao proraditi pretjerano s njim. Kako vi stojite s time? Zvuk u odnosu na sliku. On tvrdi da mu zvuk omogućuje puno veću imaginaciju nego slika. Da je slika na neki način konačna, a zvuk beskonačan i da omogućuje mnoštvo različitih interpretacija. Pa to je istina. Mislim, ja u zadnje vrijeme sam jako proučavao, čitav život proučavao tekst i on kaže da je sve vibracija. Mm-hmm. I to je istina velika. Velika istina. Ovaj. Tesla je mogao čuti svjetlost. On je mogao čuti sunčanu zraku kad... Mogao je čuti. Mislim, je takav izoštren sluh da je to čudo. On, pa ja sam kod dijete znao, recimo, razmišljam otkud Slavuju takav glas. Slavuju. Mislim, kako doći do tog glasa Slavuja? Slavuju je uvijek simbol nečeg. Mislim, kad je muzika u pitanju, on je simbol baš muzike. Treba se, ja to kažem, treba se našutiti sa cijelim svemirom da bi se došlo do Slavujeva glasa. Mislim, to je, znači, treba izdvojiti. Ima jednu lijepu misao, što vidim ono sveto, valja mi pretvoriti u riječ, kaže Helderlin. Znači, je, zvuk
Zvuk je iznad riječi. Pa recimo, vama netko može reći istinu koja je ubitačna, ali da vam to kaže sa tonom i ona će do vas doprijeti. Opet, u istoj riječi, drugi ton će upropastiti sve. Radi se kako, s kojim tonom nešto kažemo ljudima. Mislim, kako je vama živjeti u ovome svijetu? Nema baš puno ljudi kao što ste vi. Nema baš puno ljudi takav pogled na svijet kao vi. Kako vam je živjeti? Svijet je često i surov i nepristupačan i ne mogu reći o svetoljubiv, dao bi mu na neki način osobine koje bi pretpostavljale da tu ima neke veće pameti, ali kako je vama? Znate što, recimo ja sam čitao jednu vašu pjesmu Šime, on ima tamo te ruke koje rade šalšu, koje su jako vješte i spretne, poslije te ruke zadave. Kako te ruke, mislim, kako tim rukama vratiti ljepotu. Ja sam dolazio u zatvor, Švagović, ja sam dolazio u zatvorenicima govoriti. Poslije sam sa Kemicom dolazio u zatvore ženske, pa gledam u curice, pa kažem, jao, kako su lijepe. Kaže, da, ona ti je ubila taksistu, ona je užas, mislim, ta ljepota, te oči, i da je nekom, nažalost, droga je kriva. I onda dođem i govorim, tim ljudima je najpotrebnije govoriti. Zato ja mislim da pjesnici i jesu da pokušaju ne samo dobrima govoriti. Treba od onih koji su skrenuli, treba izvesti, kako bih rekao, da njima treba otvoriti razbor, njima treba otvoriti svijest, njima, to je njima najpotrebnije. To je. I što se događalo? Ja sam prošao zatvore. Ljudi su poslije tražili knjige. Jel? Ne moje, nego svih ljudi koje sam ja govorio. Znači, imali su potrebu da otvaraju knjige, da posuđuju knjige. Da, što je na neki način, kako bih rekao, ipak svoj posao, nije posao, to je poziv. To ne može reći da je uzimam... Moram ga uzimati, kako bih rekao, sa velikom odgovornošću. To mi je na neki način i dano i ne smijem to zloupotrijebiti. Ono što vam je dano u amanet je izjava vašeg oca koji je rekao, sine, gdje god dođeš, sagradi sebi kuću. Kako ste vi tu riječ protumačili? Gdje ste kuću sagradili? Pa, gradim kuću, tek sam ja poslije, budući da sam ja Bosanac. Mm-hmm. Mislim, ja... teško dolazim do smisla. Ja sam to tek na studiju otkrio. Da? Da, imao sam krasni profesor. Franka Marinkovića, Bratoljuba Klajića. Oni su me oblikovali. Moji profesor, Đurđu Škavić, Bratulića, Filipovića, da ne krasni, Spajića, Dorbešića. Ti su me ljudi formirali. Tako da, kuću sam našao u njima. Mislim, shvatio sam da su ljudi kuće. I sad ne znam da gdje dođete, ja nisam nigdje, trudim se bar da ne ostajem iza sebe ružan trag. Nego, i stvarno su ljudi kuće, kad ih prepoznate. I knjige su kuće, ali ljudi su još veće kuće. Kako je kuća bio vaš brat? I jedan i drugi je bio bolji od mene, mislim. Bili su sjajni. On je, taj stari brat Husein, on je pjevao ko Mario Lanc, krasan. On je sadio drveće i pjevao, imao krasnu narav. Ja sam znao reći, mati nisi u pravu, majce. A on nikad nije, majka je uvijek bila u pravu. Uh-huh. Ja sam rekao, mama, nisi u pravu. Onda sam poslije shvatio da je bolje biti u miru nego u pravu. Uh-huh. Mlađi brat, nažalost, mi je otišao sad 19. ožujka, na prvi dan smo ga proljeća sahranili, 21. On je bio kompozitor, a kad je bio mali, govorio je, ja kad odrastem, bit ću pekar, više nitko u kući neće biti gladan, ali ga život odveo drugim putem. Otišao je na Akademiju muzičku, završio kompoziciju, 10 dana prije smrti, svako malo se dizao, pjevušio i zapisivao note. Umiro je zapisivao note.
kad sam ja ujutro, kako se, život Bože, ujutro je sredim svojim prijateljem Behzadom Hadžićem, jednim krasnim psihijatrom s kojim ja šetam i napravimo po 30 do 50 kilometara. Stalno on ima u jednom džepu Česlava, u drugom Puškina. Kad smo otišli stavljati osmrtnicu na džamijsku ogradu, kaže hođa, kaže, ma nemojte, kaže, ovdje, nalijepite tamo kod pekare, više će ljudi vidjeti. A on je sanjao da bude pekar, a bio je muzičar. Krasan je bio kao čovjek. Majka vam je rekla da ga čuvate. Vi kažete u pjesmi, što? Da niste uspjeli se provati. Da, kaže, odlazići od kuće, majka mi uputi riječi, ne znam, negdje imam, ne mogu se... Evo tu su. Da. Odlazići od kuće, majka me isprati riječima. Majka me isprati riječima. Pođi s Bogom, budi stalno uz njega. Ni trenutka ga ne ostavljaj sama, ni trenutka. Ali ja skrenuh s puta, zaigrah se. Igrah i Bog se izgubi. Gdje li se samo mogao sakriti kad je veći od svega? A on je bio vjernik. On je stvarno bio vjernik. Nije zvonio na zvona o tome, ali bio je u sebi je bio vjernik. Vi se sjećate i želite pričati o tome, danas je Badnjak pa i prigoda da kažete koju ako želite, prijateljevanja s Bonaventurom Dudom? A, Duda. Mi smo se dopisivali. Uh-huh. Imam toliko njegovih pisama i to mi je tako, to mi je veliko blago. To mi je baš... Našli ste se nekako, da upotrebim riječ koju ste spomenuli malo prije, u blagosti? Baš ste... Ja ne znam, ja možda vas krivo zamišljam da ste blag čovjek, ali... Pa nis, kako da kažem, ja prema sebi sam okrutan, prema drugima nisam. Više sam prema sebi okrutan i kod sebe nalazim mane velike i trudim se na neki način da se popravim, ali valjda sam takav kakav jesam. Kako je na vas utjecao fratar Duda? Pa kako da kažem, ja sam Dudom, to je nešto posebno. Recimo, meni kad šutim s njim, ili čini mi se da sve znam. Čim pustim glas, ništa ne znam. Mislim, čim dođem do riječi, ništa. On je na mene imao jedan, pa uzajamno je to bilo. Imao je tako jednu toplinu. Neko večer, evo, kako je umro, neko večer sam ga sanjao, cijelu večer sam... razgovarao s njim. Došao je u san. Tako mi je bilo, da taj dan mi je bio baš lijep. Cijelo večer smo razgovarali. Valjda je to i zbog toga što ja često govorim njegovu pjesmu Biti mi daj. To je, ja mnoge pjesme znam, mislim, i pamtim, ali Duda je, u toj pjesmi je tako, dobro, neću vam objašnjavati, to je ko da svjetlost kaže ja tebe svjetlim. Ona to čini. Evo... Biti mi daj za kraj. Za kraj. Gledajte kako je lijepo to. To je sjajan. Kaže ovako. Oduvijek sam volio mjesečinu. U njoj se sve stvari čine u isto vrijeme da jesu i kao da nisu. I sebi sam tako izgledam. Da jesam kao da nisam. I kad mislim da jesam, skoro da želim da nisam. Jer ja koji jesam, više sam onaj koji nisam. I moglo bi biti da k Bogu dođem kao da jesam, a on će mi reći da nisam. A tada, bolje bi bilo da me nije bilo. A kad mislim da nisam, bude mi žao, jer volim da jesam. O, kako je lijepo biti. Kako je dobro biti. Jer i ovo malo što jesam dok nisam. Kako je lijepo biti. O, ti koji jesi i nikada nisi. O, daj mi dobri, biti mi daj da jesam i samo jesam
vječno i zauvijek jesam u tebi. O ti koji jesi, biti mi daj. To je tako jedna, po meni, točna pjesma. Negdje sam govorio, neko je dijete slušalo i dođe ono meni, malo dijete kaže, i onda, jesi li ili nisi? To ne, sam vas i ja sam htio pitati. Ja jesi li ti Kiševiću ili nisi? Ne znam. Tako sam odgovorio i djetetu, ne znam. Da? Da. Jesam po onome što radim, što činim. To, po tome jesam. Kaže, pjesnik Slamnik, kaže, sretan bio ja koji mogu davati sretne završetke. Pri kraju smo emisije. A, sjajno. Slamnik je, volim ga kao pjesnika jako. Uh-huh. To je velika stvar, kada kao pjesnik ili pisac da. Kreiraš sudbinu. Ovdje ste spominjali snove. Ne znam, znate što je Freud rekao za snove? Kaže najavi žive oni koji ne mogu živjeti u snovima. Tako da ovo što se vama Duda objavio u snovima, to je to. Da. Pa Kiš je govorio, ja sam pisao samo onda kad nisam živio. To je njegov. I to je... Ili, Kiša ste poznavali, da, Krležu Danijel, ste poznavali. Danijel. Nisam Krležu, ne, nisam. Niste ga upoznali, zvao se na večer. Da, ali nisam... Zašto nikad niste prihvatili odlaze? Nisam se osudio. Bili ste mlad? Nisam pročitao Zastave, a on je, koliko sam volio čuti o sebi, dosta toga. Ali Kiša sam poznao, recimo Kiš me je naučio neke stvari, to je predivno. U Dubrovniku sam ja njemu govorio onu svoju pjesmu I ništa te kao ne boli. Imao sam na kraju, kažem, svima je kao stalo do čovjeka i do svijeta. A on mi kaže, nemoj Enes, ne do čovjeka, do tebe. To je mala nijansa, a toliko je točno. Mislim, Kiš je bio krasan, veliki pisac, krasan. Ovdje sam vas prekinuo. Kad ste htjeli... O snu reći nešto. I o Česlavu Milošu. Evo imamo još 2 minute. Pa sad i odaberite o snu ili o Milošu. Evo, samo htio sam reći o snu. Ima jedna misao. Meni se događa da pišem u snu. Pa je jedna misao došla iz sna. Kaže, čovjek često riječima promaši istinu, no nikad žlicom ne promaši ust. to je sna. Da. Evo Česlava Miloša, to je krasna pjesma. Kaže ovako... Dar se zove, tako lijepi dan. Magla se rano digla. Radio sam u vrtu. Kolibri su zastajali nad cvijetom orlovskog nokta. Na zemlji nije bilo stvari koje sam želio posjedovati. Nisam znao nikoga kome bi bilo vrijedno zavidjeti. Zlo što se dogodilo, zaboravio sam. Nisam se stidio misli da sam bio onaj koji jesam. U tijelu nisam osjećao nikakvu bol. Uspravljajući se, vidio sam plavo more i jedra. Jel se može još tako nešto čuti osim kod pjesnika i da tako kažem kod nekakvih dubokoumnih mislilaca istoka, da, takve stvari? Da. Dakle, jel to ima još negdje ima. Ili ste vi zbilja čuđenje u svijetu? Ne, ta ljepota, ruka prirode i čovjeka, da zemlja toliko čovjeka ispuni da on kaže na zemlji nije bilo stvari koje sam želio posjedovati. Nisam znao nikoga kome bi bilo vrijedno zavidjeti. To je i zemlja i duša. I to je taj pružena ruka prirode i čovjeka. To je i nešto što ostaje, nešto što je svima nabaštinjeno. Enes, hvala vam lijepa na ovom razgovoru. Hvala i vama. Hvala. Želim vam sretne blagdane koji dolaze. A, poštovani gledatelji, ako ste se u ovih 55 minuta osjećali kao radnice ili radnici iz Varteksa 81. neka ste, sretni vam bili božićni blagdani.